nije ga uspio spriječiti Čutura. Savić je u svom stilu vrijedni skupljač poena, postigao ih je ukupno 17, sada poentira Kukoč, njegovih 18 poena. Krasna blokada. 112, 109, 114, 109. Razigrao se Toni Kukoč pri kraju utakmice, njegovih 20 poena i sada već osjetnija prednost bijelog sastava. Kada krene Kukoč, teško ga je zadržati, bez obzira što su sve ovo igrači koji se zaista sjajno međusobno poznaju, igrači koji su u ostalom usto i izuzetni drugovi. 3 poena Đorđevića i mislim da je sad pitanje pobjednika riješeno. Minut 50 sekundi prije kraja, ekipa bijelih vodi sa 117-109. Duško Vujošević, trener crvenog sastava, zatražio je minut odmora. U međuvremenu igra je nastavljena, još minut i 30 sekundi do kraja utakmice. Prokockali su svoj napad crveni, sada bijeli opet u akciji i briljantna kombinacija. Bez obzira što bi ovako nešto bilo poništeno u prvenstvu, u ovoj situaciji jer je riječ o revijalnoj utakmici, priznat je poen Kukoča, a dodavanje je bilo iznad visine obruča od 3 metra i 5 centimetara. 119-109 vode bijeli, minut i 7 sekundi do kraja utakmice. Evo još jednom te akcije. Dodavanje je zaista bilo iznad visine obruča, ali koš je svejedno priznat. Isteklo je vjerovatno posljednjih minut odmora u ovoj zaista krasnoj, atraktivnoj utakmici. 119-109 trenutni rezultat, minut i 7 sekundi prije završetka utakmice. U napadu bijeli sastav koji vodi. Sada šlag na kraju, još jedna krasna kombinacija Kukoča i Đorđevića. 121-109 za bijele. Na parketu je ponovo Avdić. Zaustavio ga je Jovanović. Kukoč. Radulović je faulirao Sretenovića. Kukoč se našalio na kraju i srdačno ispraćen od ispunjenih tribina Skenderije, Kukoč odlazi na klupu. Nažalost, svih istinskih ljubitelja košarke odlazi iz našeg prvenstva, to je sada već sasvim izvjesno. Uostalom, imali smo ga prilike čuti i u ovom prenosu, no Kukoč zaslužuje zahvalnost svih istinskih ljubitelja košarke za sve ono što je do sada dao jugoslovenskoj košarci, a sigurno je što će davati još dugo i u buduće. Dakle, hvala Toniju na svemu, bit ćemo uz njega i bodrit ćemo ga i onda kada ne bude igrao na našim parketima, jer Kukoč je bez sumnje izuzetna pojava ne samo u košarci, nego u jugoslovenskom sportu u cjelini. Sada se ori tribinama gradske dvorane centra Skenderija od poklika Toni, Toni. Zaslužio je to Kukoč, a utakmicu začinio Čutura sa 2 poena i mada to i nije važno, 125-114, to je konačni rezultat utakmice, pobjedio je bijeli sastav.